Kako smanjiti utjecaj klimatskih promjena na poljoprivrednu proizvodnju i zaštićena područja? Rješenja donosi 3 milijuna eura vrijedan europski projekt Clean Power u koji je uključeno 14 partnera iz 7 zemalja. S hrvatske strane sudjeluju javna ustanova za zaštitu prirode Osječko-baranjske županije i odjel za poljoprivredu. Predviđen je niz aktivnosti, a koristit će se i moderne tehnologije. Kroz projekt drugi partneri izrađuju aplikacije, odnosno modele, koji će na neki način predvidjeti toplinski val, tuču, poplave i slično. Mi trebamo tim partnerima koji izrađuju aplikacije dati što više informacija, koji su to problemi, čime se poljoprivrednici bore i oni koji su u zaštiti prirode, da bi što bolji model, odnosno aplikaciju izradili. Mi se toplo nadamo da će to biti uspješno, da će zaista predvidjeti i pomoći svima onima koji se bore sa klimatskim promjenama, posebno u poljoprivredi, ali isto tako i u zaštiti prirode. Aplikacije bi trebale biti gotove za najviše 2 godine. Ovaj projekt je Slavoncima i Barancima predstavljen prilikom obilježavanja Svjetskog dana šuma i voda i to na kreativan i zelen način. Sudionici su među ostalim imali priliku izraditi svoju šumu. Da smo imali više otvorenih mjesta, više ljudi bi se javilo. To zapravo nam govori da trebamo puno više takvih radionica i tijekom ove godine i dok traje projekt, pa i inače i na druge teme održati, jer su ljudi stvarno zainteresirani i za permakulturu, za izradu šumskog vrta, za radionice sa mahovinom, za bilo kakve radionice gdje nešto novo naučite, nešto radite svojim rukama, nešto kreativno, a isto tako zapravo znate da u konačnici činite nešto dobro za tu prirodu. Forije najavljuje kako će povodom Dana planeta Zemlje u travnju sa studentima Odjela za biologiju u Ornitološkom rezervatu Potpanj održati terensku nastavu, a do kraja projekta će biti i drugih edukativnih i zabavnih sadržaja.